Dobar dan. Pozdravljam vas iz naše dobro poznate dvorane u Udruzi invalida Rada Zagreba. Ja sam Anita. Pozdravljam sve moje plesače, aerobičare, vježbače, kreativce, sve koji ovdje dolaze. Pozdravljam i one koji će nam jednom opet doći ili se uključiti u neku od mnogobrojnih aktivnosti. Danas ćemo malo plesati, biti će to kombinacija bugija, salse, mamba, charlestona, svašta nešto. Evo da se malo aktiviramo i krenimo. Ono što ćemo dakle raditi od koraka, radit ćemo sljedeće. Radit ćemo tepove, znači desna tep, lijeva tep. Važno je dakle da ruke rade, obavezno ramena, gornji dio tijela, znači prsni koš okretat. Onda ćemo raditi kikove, kik, kik, opet isto ruke, ramena, nakon toga radit ćemo V, kretanje 4 koraka u desnu, 4 u lijevu, uvijek sa desnom krećemo, idemo i 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Radit ćemo i charleston korak, desna, desna, lijeva, lijeva, desna, desna, lijeva, lijeva. Pri tome naglašavam, ko ima problema s koljenima, neće okretati ovako, nego će raditi ravno. Znači desna, desna, lijeva, lijeva. Koga ne bole koljena, radit će ovako. Sljedeći korak koji ćemo raditi je, to smo radili salsu, mambo, ali evo u ovom slučaju će to biti malo sporije od salse, ali je identično. Pa će ići desna natrag, centar, lijeva naprijed, centar, desna natrag, centar, lijeva naprijed, centar. I u stranu, desno u stranu, lijevo u stranu. Važno je ovdje prenijeti težinu, znači ne samo ovo napraviti, nego stat na desnu, stat na lijevu. I to je to od koraka, mislim da će još biti malo širnija. Opet kažem, ko ima problema sa koljenima će malo paziti, može se širnije ovako raditi. U svakom slučaju, puštam glazbu, idemo probati. Desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna. I desna, samo korak. Desna, lijeva. Ruke rade, desna, lijeva. 5, 6, idemo u V, idemo desno. 1, 2, 3, 4. Nastrag, 2, 3, 4. Desna, lijeva, desna, lijeva, još. Idemo još, i 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, hop i 2. Tep, ruke rade, ramena. 5, 6, idu kikovi i desna, lijeva, desna, lijeva. 5, 6, ide charleston, desna, desna, lijeva, lijeva, desna, desna, lijeva, lijeva. Znači, rekli smo, koga bole koljena, radi ravno, ravno. Koga ne bole koljena, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ili 1, 4, 1 i 2 i 3. Još. Još. I sve iz početka. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Još.
Još. Kikovi, kik. Charleston. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Radi. Šimi. Još. Ili. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Još. Ili običan. Još. Zadnji. I gotovo. Hvala lijepo. Nadam se da ćete malo plesati doma dok ne dođe vrijeme da se ovdje opet skupimo i zajedno plešemo. Lijepi pozdrav svima!